Hvala Allahu, gospodaru svjetova, neka je salavat i selam na posljednjeg vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, njegovu časnu porodicu i plemenite ashabe. Draga i poštovana braćo, danas je 9. dan Mubarek mjeseca Ramazana. Pri kraju smo prve njegove trećine, koja je rahmet, milost vjernicima. Naša srca su milostivija, omekšala su postom i drugim ibadetima, a naše duše otvorenije su za traženje oprosta u drugoj trećini mjeseca Ramazana i spremnije su za govore, hutbe i vazove o temama i pitanjima koja su naša realnost, a koja nam se sama nameću. U ovom Ramazanu Rijaset islamske zajednice u Bosni i Hercegovini je kroz pripreme za Ramazan i kroz ramazanske sadržaje, programe i aktivnosti našu pažnju usmjerio na narativ o porodici pod motom Porodica u Ramazanu, Ramazan u porodici, kako bi u ovogodišnjem Ramazanu više govorili o porodici, o njezinom značaju u životu pojedinca i našem odnosu prema porodici i djeci. Allah Dželešanu u Kur'anu Kerimu kaže: onima koji su vjerovali i za kojima su se djeca njihova u vjerovanju povela, priključit ćemo djecu njihovu u dženetskim baščama, a djela njihova nećemo nimalo umanjiti. Svaki čovjek je odgovoran za ono što sam čini. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Odgajati djecu u duhu Islama od malih nogu jedna je od najvećih obaveza roditelja, a ujedno i veliki izazov koji zahtijeva trajnu posvećenost, stalnu brigu i pažnju koju im kao roditelji i odgajatelji poklanjamo iz naše ljubavi i odgovornosti prema njima, kao našem daru i amanetu od milostivog gospodara. Na blagodati poroda, na evladima, na djeci i na blagodati porodičnog života trebali bi biti zahvalni Allahu Dželešanuhu. A nerijetko se zaboravimo zahvaliti, kako se u Kur'anu Kerimu ističe: وَقَلِيلُ مِنْ عِبَادِيَ شَكُورُ, a malo je zahvalnih među robovima mojim. Slična poruka sadržana je i u izreci: zahvali se Allahu Dželešanuhu kada sjediš sa svojom porodicom, jer je na hiljade onih koji žude za porodicom i za svojim najbližim. Svojim primjerom i ukupnim ponašanjem djecu trebamo naučiti i pokazati im šta nam je važno u životu, šta su nam prioriteti, jer su djeca najčešće slika i odraz porodične situacije. Hasan el Basri je govorio: ako primijetiš kod svog djeteta nešto što ne voliš, nešto što ti nije drago, pokaj se Allahu Dželešanuhu i zatraži njegov oprost i uputu, jer tu može biti i dio tvoje naravi, ponašanja, ili to može biti posljedica grijeha koji si ranije počinio. Porodica se temelji na braku koji se treba zasnivati na ljubavi, pažnji i razumijevanju između supružnika, a oni će zajedno, kao roditelji, taj koncept dalje prenositi na svoju djecu, učiti ih da roditelji imaju prava i obaveze prema njima, ali i da djeca imaju prava, a potom i obaveze prema svojim roditeljima. Lijepo ponašanje, lijepa riječ i lijepo ophođenje prema drugima trajna je obaveza koja se postavlja pred vjernikom i vjernicom, a koja se povećava kada su u pitanju članovi porodice, djeca, roditelji, potom rodbina. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bodri one koji se lijepo ponašaju prema svojoj porodici i kaže: "Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli." Najbolji od vas je onaj koji je najbolji prema svojoj porodici.
a ja sam najbolji od vas prema svojoj porodici, kaže Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Zbog posebne veze između članova porodice i odgovornosti prema njima, uzvišeni gospodar u Kur'anu Kerimu nam naređuje: Ja ejuhellezina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. O vi koji vjerujete, sebe i porodice svoje čuvajte od vatre. Ovaj ajet nam je ujedno i naredba, i opomena, i upozorenje da čuvamo sebe, da izgradimo pravilan odnos prema sebi, da se čuvamo od ružnih riječi i dijela, a potom da izgradimo i njegujemo pravilan odnos prema svojoj porodici i djeci, da svoje porodice čuvamo i štitimo od ružnih dijela i postupaka zbog kojih bi mogli biti kažnjeni. Zato nas milostivi gospodar obavezuje da i prema sebi i prema porodici ispunimo obaveze kako bi se spasili i njegovom milošću približili džennetu. Lijepo ponašanje i obhođenje, ljubav i samilost, upotpunjavanje obaveza i međusobno potpomaganje, uvjeti su i propozicije koje trebamo ispuniti da bi postigli sklad i harmoniju u porodici, da bi naša porodica bila sretna i uspješna. Probleme koji se pojave u porodici i između članova porodice trebamo posmatrati kao posljedicu i kao znak nedovoljne pažnje u pridržavanju nekog od ovih uvjeta. Stoga, ako dođe do problema, ako budemo izloženi izazovu nerazumijevanja i nepoštovanja između nas i članova naše porodice, moramo se vratiti našim porodičnim postulatima, našim zajedničkim željama i ciljevima. Jedan pisac ukazao je na posebnost nesreće pojedinačne porodice riječima: Sve sretne porodice su slične jedna drugoj, a svaka nesretna porodica nesretna je na svoj način. Zato je nerazumijevanje unutar porodice potrebno prevladati i riješiti pomoću razgovora, lijepog, iskrenog dijaloga i prihvatljivog kompromisa. Nepoštovanje treba prevazići podsjećanjem na obavezu lijepog ponašanja i međusobnog pomaganja, jer smo jedni drugima najbliži, najdraži i najvažniji. I konačno, svako od nas vlastitim riječima i postupcima doprinosi sreći ili nesreći svoje porodice. Draga braćo, iskoristimo ramazanske dane koji su pred nama. Iskoristimo ramazansko okrilje i atmosferu da članovima naših porodica iskažemo i potvrdimo svoju pažnju i ljubav. Potrudimo se i zaštitimo sebe i svoje porodice od grijeha i griješenja. Upućujemo dove Allahu Dželešanuhu da nas pomogne u odgoju naše djece, da ih napravi put i na selamet izvedemo, da ih naučimo časnom i poštenom životu kako bi bili korisni članovi društva, da ih oslobodimo iluzije, varke, zablude, obmane, da je besmisleno živjeti časno i pošteno. Naučimo ih istini, pravdi, poštenju, povjerenju, strpljivosti i ustrajnosti da koračaju, traže i pronađu smisao svog života na ovom svijetu i na svojoj rodnoj grudi. I podsjećajmo ih da svako ima svoj životni put i da na tom putu trebaju paziti da ni sebi ni drugome nepravdu ne učine. Da trebaju dati sve od sebe kako bi taj put prešli kao insani, pošteno, uzdignute glave i dostojanstveno,
sa svojom porodicom, u svojoj zajednici, u svojoj domovini Bosni i Hercegovini. Molim Allaha Dželešanuhu da spusti svoju milost na nas. Da bereket Ramazana donese smiraj, blagost, ljubav i samilost u naše porodice. Dragi Allahu, primi naše ibadete i pomozi nas da ibadetima oplemenimo naše duše i ojačamo naše jedinstvo i naš džemat. Dragi Allahu, smiluj nam se, oprosti nam grijehe, podari nam džennet, zaštiti nas od džehennemske vatre. Podari nam dobro i na ovom i na budućem svijetu. Amin. Ja Rabbel Alemin.